Balneoterapija kao tradicionalni način liječenja postoji već stoljećima i dio je europske kulture. Kako su jedne od najpoznatijih hrvatskih, ali i europskih lječilišta, Lipičke Toplice redovito od 2011. godine održavaju balneološke skupove u čast doktoru Ivanu Šreteru. Balneologija je jedan od najstarijih oblika liječenja. Da ne idemo u daleku prošlost, svi se držimo toga rimskog doba. Jer od starih Rimljana je počeo taj kult, počelo je liječenje u toplicama i tako i naše toplice. Sve imaju jednu prošlost još iz rimskog doba. I to nam drži jednu tradiciju skroz do danas. 10. balneološki skup dr. Ivan Šreter zapravo je jedno živo svjedočenje na aktivaciju tradicionalnih oblika liječenja u Hrvatskoj, koji su bazirani na postojanju prirodnih ljekovitih činitelja. Sama balneologija podrazumijeva zapravo terapijske postupke kontinenta, more i klime na ljudsko zdravlje i budući da su Toplice Lipik na izvorima termomineralne vode, mi prije svega govorimo o balneohidroterapiji. Jubilarno izdanje ovog balneološkog skupa okupilo je stručnjake iz područja medicine, rehabilitacije i balneologije, koji svojim predavanjima i prezentacijama uvelike doprinose razmjeni znanja i iskustva. Blagotvorni učinci termomineralne vode su raznoliki. Prije svega, krenut ću vrlo jednostavno, sam pokret u vodi je olakšan. Mi koji poznajemo Lipik i radimo ovdje dugi niz godina, a i naši bolesnici koji nam se vjerno vraćaju, prioritetno dolaze u Lipik zbog neuroloških oboljenja ili njihovih posljedica. Znači, tijelo uronjeno u vodu, osim što je lakše, ima još jednu specifičnost da topla voda dovodi do zagrijavanja tkiva, opuštanja mišića i fascija i sve to doprinosi bržoj i boljoj izmjeni tvari i oporavku organizma, podizanju imunološke sposobnosti, no naravno naglašavam da u cijelom tom procesu osim prirodnog blaga izuzetno bitno postojanje rehabilitacijskog tima i stručnjaka različitih profila, ovdje kod nas najviše, znači liječnici su fizijatri, neurolozi, fizioterapeuti, medicinske sestre, logopedi, ali naravno i sve drugo osoblje koje je uključeno u rad zdravstvenog tima. Važno je da bi se naši klijenti osjećali dobro, otišli kući oporavljeni i naravno poslije se vratili. Balneologija je znanost koja proučava različite kupelji. Jer kao što znamo, od rođenja pa do smrti, sve je povezano s vodom. Međutim, kad čovjek izgubi zdravlje, onda traži neka mjesta, a jedno od takvih mjesta u Hrvatskoj je upravo Lipik, u kojima će, kad nije bilo toliko razvijene medicine, se na taj način liječiti. Ta tradicija je pokazala uz ispitivanja da je termomineralna voda vrlo korisna za zdravlje čovjeka, za odmor, za rekreaciju, tako da imamo kontinuitet liječenja u toplicama. Kako u novije doba dolazi do stagniranja liječenja prirodnim ljekovitim faktorima, izuzetno je važno, naglašeno je na skupu, podsjećati na važnost i dobrobiti liječenja balneoterapijom. Lipik je na izvorima termomineralne vode koja je alkalična, natrij, hidrogen, karbonatna, kloridna, hiperterma i postoje zapisi u prvoj knjizi kupališnog liječnika iz 1877. godine koja nosi naziv Toplice Jodna kupelj i Lipik i njihove toplice, u kojoj se već tada govorilo o ljekovitosti ove vode i naglašavalo kako je neobično korisna za ljudsko zdravlje kada se pije i hoda. Osim što se ona može piti, znači trebam naglasiti da se balneohidroterapija u Lipiku provodi u ljekovitoj pitkoj termomineralnoj vodi. Znači, to je imerzijska hidroterapija koja se provodi grupno u bazenima ili u individualnom obliku. U našim tradicionalnim kadama
koje su najpoznatije kao mramorne kupke. Jedinstvene su takve kupke pod Nekade na ovom području, odnosno regiji. Liječenje je praktično nastalo u Toplicama da bi u novije doba prije 100-200 godina počeo razvoj moderne medicine, koji je uneo još raznih drugih metoda, a koje sada vidimo da u moderno vrijeme, sadašnje vrijeme, u stvari prevladavaju, pa je malo balneologija potisnuta u svome značenju. Važno je da je svijest o tome, kad pogledate da osim nas starijih ima i ovdje mladih, ima i onih koji će to preuzeti. Znači, unatoč razvitku cijele medicine koja ide u smjeru koju znamo, ostaće ono da nam je važnije, i kad pogledate Toplice, veli, u korak sa zdravim životom. Znači, to je naš cilj. Lipičke su Toplice znatno pridonijele turizmu, ne samo Lipika, nego i cijele Požeško-slavonske županije. Ne čudi stoga da je 80. godina 20. stoljeća bio najpoželjnija i najposjećenija kontinentalna turistička destinacija bivše države, a među turistima je bio poznati kao kontinentalna Opatija. Lipik je termomineralni grad, evo imamo taj Božji dar da nam je dao mineralnu vodu, dao nam je toplu vodu, i ove Toplice su zaista ne samo taj znak prepoznavanja i brende, nego to je nešto što je u gospodarskom smislu itekako vrlo važno. Dakle, rekao bih, to je jezgra jednog razvoja. Lipik je bio i nadam se da će to i ostati biser u kruni Požeško-slavonske županije. Osobno mislim da ljudi već odavno imaju duboku svijest o važnosti dolazaka u Toplice, ne samo kada su bolesti, nego i u svrhu očuvanja zdravlja, rekuperacije, a osobito danas kada doista svjedočimo posljednjih 30 godina o naglašavanju uloge zdravstvenog turizma. Sudeći po dosadašnjem odazivu, ovakvi će se skupovi istaknuto je nastaviti održavati i u budućnosti. Planova, baš kao ni posjetitelja, ovom poznatom lječilištu nimalo ne nedostaje. Ono što predstoji, dakle, ovim Toplicama, to je jedna kapitalna investicija sa 146 kreveta, gradnja hotela. Dakle, evo, baš ovo je period kad očekujemo rezultate na Ministarstvu turizma. Ako bude pozitivno, to će biti jedan itekako značajan iskorak i u kvaliteti usluge i smještaja, dakle, gdje bi se onda zaokružila jedna cjelina ovoga zdravstvenog turizma, dakle, i ovoga jedna cjelina turističkog, baš komercijalnog. Evo, to je ono što nam predstoji, a ono što je sad u izvedbi, to je uređenje. Ako se okrenete oko sebe, evo i ova zgrada kraj nas, dakle, zove se Narodne kupke, ovdje su novi sadržaji od spa, od svih mogućih usluga koji idu. Naš park koji je ovdje iza nas isto, on je sad u fazi obnove, dakle, radovi se izvode, još 60-ak dana bit će završeni, tako da, evo, Lipik će samim time dobiti, pored ovoga što se radi u Toplicama i što se radi u gradu, jednu novu viziju, dakle, dobit će jedan novi izgled. Evo, to je ono što, uglavnom, ulaganja su konstantna. Balneologija pokazuje još uvijek svoju vrijednost, a ja sam ovdje radeći došao na ideju da balneologiju promoviramo jednim skupom. Nisam ni mislio da ćemo preći u ovako tradicionalni oblik, da se svake godine održava, osim ovih tri pandemijske godine kad smo iz objektivnih razloga bili prisiljeni prekinuti. Međutim, nakon 9 održanih skupova, ovaj 10. je ponovno uhvatio mah, i znači balneologija se ne da i dalje, i mislim da ćemo, evo, uspjeti sa mladim snagama ipak nastaviti daljnju tradiciju. 10. po redu balneološki skup organizirala je specijalna bolnica za medicinsku rehabilitaciju Toplice Lipik. Održani u sklopu projekta U korak sa zdravim životom, kojemu je cilj promicanje zdravih životnih navika kroz povećanje svijesti lokalnog stanovništva, zaposlenika i korisnika Toplica o mogućnostima prevencije bolesti.
Takav način stvaranja potencijala dobrog zdravlja s nešto više od 60.000 eura financira Europska unija, a projekt će se kroz različite aktivnosti provoditi do kraja srpnja ove godine.